Lijep pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal Kuhajmo zajedno. Danas ću vam pokazati najjednostavniji recept za baklavu koji ste ikada vidjeli. Pošto svaki dobar recept za baklavu počinje sa pripremom agde, tako ću i ja danas. Ovdje imam 750 ml vode, pripremam u malom loncu namjerno zato što se agda ili ti sirup za baklavu ne radi u velikim loncima pa da morate sve mjeriti. Ovdje imam lonac od 16 cm koji zapravo ima zapreminu od 1,5 litru. Od oka sam napunio pola, to je 750 ml. U njega ću staviti 600 g šećera, kristal šećera. Ako ne znate koliko je to vam je 3 čaše 2 decilitra šećera. Ako vam se ne da mjeriti, evo, to će vam biti 600 g šećera. Kad sam stavio šećer u vodu, jednostavno ću staviti da se agda kuha. Evo, možemo vidjeti da sirup vrije. Pustite ga tako 2-3 minute samo neka vrije i ugasite štednjak. Te u njega dodajte sok pola malog limuna. Za one koji ne znaju zašto dodajemo sok u agdu, znači nije zbog ukusa, to je čisto iz razloga da se ne dogodi ponovna kristalizacija šećera. Evo, ako niste znali zašto se dodaje sok od limuna u agdu, dok se sirup hladi, sad ćemo pripremiti maslac s kojim ćemo premazivati kore za baklavu. Ne mora nužno biti čisti maslac kojim će se premazivati i možete pomiješati djelomično maslac i ulje. Zato ću ja sada staviti 1 decilitar ulja. Tako, znači imam dole mjeru 200, znači pola decilitar ulja. I ovdje imam pakiranje maslaca, na njemu je jasno značeno gdje se nalazi po 25 g mjere. Izbrojat ćemo 200 g, 25, 50, 70, evo. I dodat ćemo 200 g maslaca. Otpakirat ću ga. Staviti unutra. I sve skupa staviti u mikrovalnu na minutu i pol. Evo, da se to otopi, onda ćemo promiješati maslac i ulje. Evo, došli smo do onog najvažnijeg koraka, to je motanje baklave. Za taj korak će vam trebati ovakav jedan štapić. Ovo je nekada, vjerovali ili ne, bila zastava. Znači ne ono veliko što vam visi na općini, nego mala zastavica i nju ću koristiti za motanje ove baklave. I evo, da počnemo sa slaganjem baklave. Ja hoću koristiti kao i uvijek Obledor kore, čisto jer su kvalitetne, nemojte misliti da mi je to nekakav sponzor ili nešto. Odvajajte si po 2 kore, znači za svaki red baklavi će nam trebati 2 kore. Kad sam stavio to jedan red, njega ću navlažiti, namastiti kako god želite sa ovom mješavinom maslaca i ulja. Tako, nemojte previše jer sve će se onda ovo raspast. Znači nemojte sad tu pretjerivati. Znači namažite ovako tako da slijepite te 2 kore i dobijete fino lisnate kore. Kada se bude to ispeklo će se sve odvajati i bit će perfektno. Uzet ću drugu koru. I drugu koru ću staviti na ovu našu prvu koru. Evo ovako. Tako. Kad sam stavio to drugu koru i nju ću malo namastiti sa ovom mješanom maslaca i ulja. Tako. Malo tu, malo tamo. Tako. I sada stavljamo orahe. Oraha možete staviti po svojoj želji, volji, koliko imate i koliko si možete priuštiti ili tako dalje. Znači ja ću koristiti pola kile oraha, ne morate nužno staviti baš pola kile oraha, možete staviti i manje, možete staviti unutra ili mrljenog keksa, možete staviti i mješavinu mrvica krušnih, kao što je nekada davno se stavljalo i tako dalje, tako dalje. Znači unutra ćemo sad staviti oraha, tako, kao kad radite onu običnu baklavu. Evo. I sad kad sam to napravio, uzet ćemo one štapić sa početka priče i njega ćemo koristiti za rolanje ove baklave. Znači ovako, je tako? I jednostavno ovo rolajte baklavu ovako. Evo, maknut ću ovo jer mi smeta i evo ga. Tako. Rolamo i kad smo došli do kraja, uzet ćemo tu i ovako zgužvati.
Evo, to je to. I skinuti sa štapića. To je to. Evo, to je sva mudrost ove baklave. Nju ćemo staviti unutra. U tepsiju. I to je to. To je to. I evo kada je baklava gotova, ona bi trebala izgledati nekako otprilike ovako. Sada ćemo za kraj samo izrezati sa nožem prije pečenja. Možete rezati kako god vi želite. Da li želite od sredine pa podijeliti ovako, mada mislim da bi bilo bolje možda samo na 3 dijela da podijelimo baklavu. To je to. I sada ću prije samog pečenja sa onim ostatkom maslaca sve premazati. Jer baklava voli maslac, je tako? Maslac dobijete onu zlatnu koricu hrskavu. Sad ću staviti baklavu na pečenje, ja bih vas molio samo nemojte peći baklavu na velikim temperaturama, onda vam gore zagori i tako dalje. Najbolje po meni je temperatura 150 stupnjeva, 1 sat i imat ćete savršenu baklavu. Idemo pogledati kako izgleda kad je gotova. Do gledanja i dobar tek!